Ja se izvinjam, samo dok li ćemo? A, idemo do delte. Laži. Što je dobro što nosite tu masku, mora da se pošta. Evo, mera ne vredi, kaže korona šiklja oko nas kao... kao mm. Smete mi ovu maska, moram dobro da se iskašljam, da se gušim, tako se osjećam. Samo mi polako vozite, odlično.